To će, takav će biti u gori. Ljuban od Semira Bekrića. Zajeban je predsjednik, je nam. Ne vjerujem ja nikom. Zajeban je predsjednik. Pa tu ja ne krijem kile, šta ima? Pa maš, ono lijepo. Ima li 950? Maš. Nek ima koliko hoće. Nije on veliko. A, predsjednič. Do dvije tone sam neko nam. Nikom. Ja, šta? Učeš se Bosni uopće. Jel će bit? Ili Bajra. Bajra je 15.000 eura. Ne, neće se ima za mjesec. Ljuban od Semira Bekrića. To bi mogu, prednji, zadnji. Od maksa od ova više, 10-8. Glavni trener, odgovorni, mali, a? Za pobjed? Šabija, a? Jel mali? Zapovijed Šabija, ono. Hoće, a? To reci, hoće, reci, da se stiniš, bo. He. Malo je sad opalio. Povuče od stoma, možda nije opalio, ali malo je ono. Ljuban od Semira Bekrića.